Dok se momci pripreme, jedno izvinjenje u ime mamografa, naš lokal, to je glasnogovornik, nije došao večeras, nije ni basistan, ni to se zove vele izdaja. Ali nekako ćemo se snaći. Inače, repertoar koji ćemo svirat, nismo svirali, ima sigurno 20 godina. Od kako je Zele Lipovača počeo nositi tango. A inače i ne vježbamo, u zadnje vrijeme se roštiljamo i jedemo satricu. To i vama preporučujem za ujutro. Jete satricu dok se vadi luk nije ubaturio. Živjeli?